Oko 45.000 hrvatskih zarobljenika masovno je ubijano na različite načine i bez suđenja na području Korduna i Banovine 1945. nakon što su dovedeni iz Blajburga. Hodočasnici iz Zagrebačke župe Svetog Marka Križevčanina su pod duhovnim vodstvom velečasnog Pavla Crnca 22. rujna posjetili stratišta i logore ubijenih Hrvata toga kraja. Do danas se ne zna točno cijelo područje, nije ispitano, ali ipak postoje jame koje su svjedok tome. Hodočasnici su posjetili Zrin, tragediju hrvatske povijesti, Gvozdansko, Gvozd i Slavsko polje. U Slavskom polju dovedeno je oko 2000 zarobljenika, vojnika i civila i bez ikakvog suđenja zatvoreno u jedan tunel gdje su zazidani kako bi polako umirali u mukama. Kao dijete gledao sam te kolone naših hrvatskih domobrana koji su ubijani po jarcima, zatučeni u svim mogućim sredstvima i 45 godina niko nije reagirao da se nešto napravi. No, mi koji smo danas na izmaku svoje snaga trebamo prenesti našima mladima da se to čuje, da se ne zaboravi. Jer znate, 400.000 mladih ljudi Hrvata je tada poubijano, to je 400.000 brakova, to je 800.000 djece koje nama danas fale hrvatskog naroda. Postoje žrtve još uvijek skrivene u šumama Brezovice i Petrinje. Zloglasni logori oko Gline i Topuskog, Siska, Petrinje, Gornje Čemernice i na Slavskom polju. Ostalo je još puno neotkrivenih jama i stratišta, ali su danas svi obilježeni bijelim križem istine, postavljenim u jesen prošle godine kao znak sjećanja na sve znane i neznane žrtve. Ja vam imam 5 unuka. Od tih 5 unuka, jučer me pita jedan unuk, deda, pa da ti to moraš ići? Pa je Lovro, ne moram ići, ali da ti ideš u školu, ti si sad maturant, sad ćeš maturirati, ideš na fakultet, a ti ne znaš povijest našu. Pa velika nismo nikada učili, je. Evo, to je naša stvarnost i to je naša, ne naš problem, nego naša i sramota. Želimo odati počast njima, pomoliti se za njih, za progonitelje, za ubojice, za njihovo obraćenje, ali na poseban način odati počast svim onima koji su tamo stradali.